Hvaljen Isus i Marija. Ja sam Don Frane Bulić, svećenik i arheolog, dugogodišnji ravnatelj Arheološkog muzeja u Splitu i istraživač Salone. Nalazimo se na starokršćanskom lokalitetu, danas poznatom pod imenom Marusinac, gdje je bio pokopan Sveti Anastazije, jedan od salonitanskih mučenika, a danas su zaštitnik grada Splita. Ovaj cijeli kompleks je otkriven relativno slučajno. Jedan Solinjanin je kopao u svome vinogradu i naletio je na 3 velike kamene ploče sa nadgrobnim natpisom. Te je pozvao odmah mene i kad sam došao, kad sam pročitao natpis, uvidio sam njegovu važnost i važnost zapravo cijelog ovog lokaliteta. I pitao sam tog Solinjanina bi li mi prodao to zemljište. Jer taj natpis govori da je svećenik Ivan bio pokopan u predvorju bazilike Svetog Anastazija. Znači samo istočnije od tog groba se može protezati cijela ta bazilika. Taj Solinjanin nije pristao na to i ja sam odlučio ne dolaziti to naredno vrijeme uopće na ovaj lokalitet, jer je u Solinu se pričalo da Don Frane kada se nalazi na jednom uskom području nečega u zemlji ima i automatski cijena zemljišta skače. I nakon godinu i pol dana taj Solinjanin zabrinut dođe kod mene jer je upao u nekakve dugove prema nekom odvjetniku u Splitu i dogovorili smo se da ću ja otkupiti njegov dug, njegove kamate, a da će on prepisati zemlju na Arheološki muzej i tako je bilo. I onda smo nakon toga započeli sa arheološkim istraživanjima gdje je pronađen cijeli ovaj kompleks koji se sastoji od 2 bazilike, mauzoleja i drugih popratnih objekata koji su činili taj cijeli starokršćanski kompleks. Na ovom lokalitetu je bio, kako smo već rekli, pokopan Sveti Anastazije koji je mučen 26. kolovoza 304. godine ovdje u Saloni na način da su mu vezali mlinski kamen oko vrata i bacili su ga u more. Jedna pobožna salonitanka Asklepija dala je izvaditi Anastazijevo tijelo te ga je pokopala u svoj obiteljski mauzolej koji se nalazi ovdje iza nas. Nakon njega u taj mauzolej su bili ukopani ona i njen suprug. Kada je kršćanstvo postala državna religija, u tom periodu je sagrađene su ove 2 bazilike i tijelo Svetog Anastazija je preneseno u ovoj bazilici gdje se sada nalazimo. Osim Svetog Anastazija, poznato nam je još nekoliko salonitanskih mučenika. Prvi među njima, dakako najvažniji, to je bio Sveti Dujam koji je bio salonitanski biskup. Osim njega imamo Svetog Asterija koji je bio svećenik, Svetog Septimija koji je bio đakon i 4 laika, a neki kažu i vojnika, Sveti Antiohijan, Gajan, Paulinijan i Teli. Svi oni osim Svetog Anastazija su mučeni u salonitanskom amfiteatru, a jedino je, kako smo već rekli, Anastazije ubijen na način da je utopljen u moru. Salona je danas u ruševinama, ali latinska izreka kaže saxa locuntur, to jest kamenje govori. Stoga, kada budete mogli, navratite do Salone.